donacija i to ponovno mali. Eura, donacija i to ponovo od malih donatora i donatorica, znači naša prosječna donacija je negdje oko 20-30 eura. Preko 600 ljudi doniralo je ovu europsku kampanju i mislimo da smo opet pokazali kao i na nacionalnim izborima da smo tu daleko, daleko ispred svih drugih stranaka, ne po broju potrošenog, nego po broju koliko ljudi vjeruju u cijelo ovoj priči i koliko su spremni dati donaciju za ovaj podcast. Jeste vidjeli li europski zeleni kampanje sa troškovima? Da li oni... Ne, zato što je to nije zakonito, oni ne sudjeluju, ali kao znate bio je špicen kandidat BAS u Zagrebu i evo možemo reći da će utorak doći druga špicen kandidatkinja zelenih, Teri Rajnke, isto nas posjetiti u Zagrebu, evo samo u finišu kampanje. Jesi li vidjeli? Jesam, ja sam vidjeli. Ja sam donirao 100 eura, mislim. Pa nije samo do novaca, ja bih rekao, vidljivosti kampanje, već smo komentirali, nama je žao da neke druge stranke su nekako odustale unaprijed od ove kampanje, one naprosto ne procjenjuju da su europski izbori valjda toliko važni, nama su užasno, užasno važni, tako da bi, mislim da je manje vidljiva kampanja iz razloga što nisu se svi aktivirali maksimalno koliko mogu, manje i novaca, ali budimo realni, bili su i nacionalni izbori, ne? Neke stranke su ostale bez budžeta nakon prošlih nacionalnih izbora i naprosto nisu prešle prag. Neke su prešle, imaju neke budžete, ali je ovo jako i nezgodno vrijeme da iza nacionalnih odmah idete na europske izbore i to je i financijski onda izazovno. To može biti jedan od razloga, ali moram reći, evo i medijski bi bilo super ako bi bar u ovom zadnjem tjednu još više probali biračima pričati zašto je važno izaći na europske izbore. Zapravo manje donacija građana na izbore, nego za parlamentarne. Pa kod nas nije, mislim što se tiče iznosa sad se ne sjećam za parlamentarne, ali 658 donatora, tako nešto je jako, jako velik broj. To je nesmjerljivo sa drugim strankama.